Što je vizualna spoznaja? Vizualna spoznaja obuhvaća mnoge aspekte kao što su prepoznavanje lica, scene i objekta, vizualna pažnja i pretraživanje, vizualno prepoznavanje i čitanje riječi, kontrola kretanja očiju i aktivna vizija, kratkoročna i dugoročna vizualna memorija i vizualne slike. Spoznaja se odnosi na način na koji pojedinac stječe i obrađuje informacije, a oni koji se okreću prema vizualnom kognitivnom stilu radije obrađuju vizualne informacije nego, na primjer, akustičnu ili verbalnu informaciju. Postoji nekoliko strategija koje se mogu koristiti pri obradi vizualnih informacija. Spoznaja znači mentalne procese kao što su pamćenje, razgovor, rješavanje problema i donošenje odluka. Vizualna spoznaja odnosi se na način na koji mozak reagira na vizualne podražaje, drugim riječima, subjektivni proces u kojem viđenje postaje, kroz objektivni proces, objekt, riječ ili sjećanje. Prije nego što se dogodi spoznaja, mora postojati neka vrsta senzornog ulaza u ovom slučaju vizualnog. Ono što oko vidi, recimo, nije vaza. Ono što oko vidi je niz linija, oblika i boja te kada je ta informacija stigla do mozga i bila obrađena, taj oblik postaje zaobljena keramička vaza. Ovo može zvučati kao jednostavan proces, ali nije. Definiranje oblika kao vaze rezultat je vizualne spoznaje, ali zaključak koji je postignut mogao je jednako tako biti i vrž za vodu ili držač svijeća. Svaka odluka se donosi uglavnom tako što se prvo odbacuju sve druge mogućnosti koje su, pak, posljedica iskustva, pristranosti ili čak hira. Ova vrsta obrade informacija uzima u obzir vizualne domene kao što su dubina, i svjetlo i dinamičke domene kao što su gibanje i intencionalnost. Vizualna spoznaja je ozbiljno shvaćena tek od kasnih 1980-ih, kada su uglavnom zahvaljujući tehnološkom napretku otkriveni novi i izvanredni aspekti obrade vizualnih podražaja međutim ljudski vid još uvijek postavlja mnoga pitanja istraživanje je pokazalo da osoba ne može vidjeti nešto iako možda gleda pravo u nju ako se istodobno koncentrira na neki drugi vizualni obrazac jedna studija je pokazala da ljudi nisu svjesni onoga što je u njihovom vidnom polju 99 podijeljen vremena, ali ljudska bića misle da uvijek mogu vidjeti sve. To se događa zato što, ako osoba treba vidjeti nešto, kroz niz brzih pokreta očiju, on može obraditi sve vizualne informacije koje su mu potrebne u to vrijeme moza konstruira vizualni upit i tako se vrši vizualno pretraživanje kako bi se zadovoljio taj upit